Čemu, po čemu bi to bio radikalan ljevičar? To je, jel da, vlada nas je tako karakterizirala tako cijeli skup, odnosno prosvjed koji je bio na Markovom trgu. Podsjetit ću da je to bio najveći prosvjed u povijesti na Markovom trgu, nikad nije toliko bio ispunjen niti Markov trg, niti okolne ulice. I vlada je okarakterizirala da su svi tamo koji su bili radikalni ljevičari. Mislim da se gotovo nitko od strane koji su tamo bili, osim možda neki tako, sigurno politički ne pozicionira na ideološkom spektru, a zasigurno sam uvjeren da se tako ne pozicioniraju građani koji su došli na prosvjed, a njih je bila velika većina. Tamo je bila manjina članova i simpatizera stranaka, većina su bili građani i sigurno se tako ne doživljavaju, a još manje se doživljavaju kao rusofili. Ja se definitivno, zapravo rusofili, to možda bolje bi trebalo reći putinofili, ja mislim sve najgore o Vladimiru Putinu, a vjerujem da to tako misli 99% građana koji su bili na prosvjedu. Što mislite? Politički, naravno, mislim to je sve jasno kao dan, znači pokušava strateški pozicionirati zapravo HDZ u najširi mogući centar, kako bi zapravo pokušao marginalizirati cijeli ljevi prostor kao radikalnu ljevicu, a cijelu oporbenu desnicu kao radikalnu desnicu. I tako, mislim, to je dosta ovako predvidljivo, ajmo to tako reći, i viđeno, ali mislim da stvarno ne znam ko u to vjeruje. Ko vjeruje u to da, ne znam, da smo mi putinofili, po čemu? Pa mislim, je li to zato što, ne znam, prije godin dana je bio skup za Ukrajinu na trgu Bana Jelačića i bit će ovo subotu. Mi smo suorganizatori kao grad Zagreb. Ja sam govorio na njemu. Znači, osudili smo napad ruske agresije na Ukrajinu odmah, isti tren. A što se tiče ovih drugih stvari, mislim da nema to potrebno nikada.